Zahvaljujem se. Jasno. Ja ću za svaki slučaj na svom laptopu ugasiti zvuk, jer mislim da se čujem duplo. Je, prošli put sam bio spriječen, nažalost, zbog bolesti. Ovaj put nije bolest, nego previše obećanja u jednom danu. Pa sad, doslovce, moram ovih 10 minuta to stvarno stisniti i ići dalje, jer ima još za router i nešto što sam danas obećao. Dobar dan svima i zahvaljujem se na pozivu na ovu sjajnu konferenciju koja je izgleda u dosadašnja dva izdanja, vjerojatno će ih biti više. Pokazalo kako u Hrvatskoj ne nedostaje hrabrih i opasnih ideja koje su potrebne našoj zemlji. Danas nisam tu, kažem, evo, jer sam obećao previše toga u jednom danu, ali mislim da će ova online verzija biti zadovoljavajuća na neki način. Ja sam siguran da bi mnogi poreznici u Hrvatskoj, da ih se pita, pa tako i ja, rekli da imaju puno malih ideja koje su potrebne da bi naša zemlja postala uspješnija i bolja, ali kad već moram izdvojiti tu nekakvu jednu, nekakvu opasnu ideju, jer za mene je to onda taj nekakav, ja bih ga nazvao nacionalni fokus na prerađivačku industriju, odnosno budućnost u kojoj će ona biti možda nekako pametna prerađivačka industrija, jeli? I to nije čak samo po sebi možda toliko opasna ideja koliko će biti opasno ako ne budemo provodili. Mislim da je to puno opasnija situacija. I pritom kad kaže nekako nacionalna strategija, ne mislim da nam sad treba još jedan komad papira koji će nekako pisati ovo je naša nacionalna strategija i mi ćemo se time baviti, već baš nekakvi ono konkretni koraci, promjena mindseta i napori cijelog našeg zapravo društva da oživimo tu posrnulu prerađivačku industriju koja činjenica i htjeli mi to sebi priznati ili ne, a pokazat ću i sad u brojevima, već godinama nažalost propala. Pa evo, samo molim vas za trenutak dok ja ovdje poklikam za prezentaciju. Prozor podijelim. Pa to. Evo, ja se nadam da vidite sad prezentaciju, samo da promijem. Vidi se, tu smo, ok. Tu sam izvukao neke podatke koje vam želim pokazati, iako sam siguran da mnogi od vas već barataju tim nekim podacima. Inače, kad pokazujem podatke u firmi, pa tako i općenito, mislim da bi trebali biti što jednostavniji i da ih, da tako kažem, prosječni građani Hrvatske stvarno mora moći razumjeti, jer prečesto u javnosti baratamo nekakvim vrlo, vrlo kompliciranim pojmovima koji, s obzirom na činjenicu da financijska pismenost u Hrvatskoj nije baš na nekoj zavidnoj razini, su jednostavno možda presloženi i zato mislim da do građana možemo doprijeti jedino baš vrlo jednostavnim brojima za pokazati. Dakle, evo samo da se vratim tu. Dakle, nekakav, kad gledamo po nekakvoj značaj te industrije, jel, prema nekakvim podacima Eurostata, svaki uloženi eur u industrijskim djelatnostima stvara otprilike dodatnih 2,2 eura prihoda i ako bismo to uspoređivali sa nekakvim drugim sektorima i industrijama, rezultati su najčešće nekako, ajmo ga nazvati, multiplikator, odnosno koliko on se jedan eur pretvori u nekim drugim industrijama, najčešće bude 1,4, možda do 1,9. Nešto prije što je počela pandemija, tamo krajem 2019. Forbes je radio jednu procjenu za američko gospodarstvo, prema kojoj je ispalo da svako novo otvoreno radno mjesto u prerađivačkoj industriji osigura 4 nova radna mjesta u drugim sektorima. I rekao bih da su to podaci koji na neki način čak i sam iz prve ruke mogu potvrditi. Ovim poslom sad kojim se bavim već zapravo 9 godina, biti će uskoro 9 godina. I znam koliko je zapravo rast naše tvrtke, iako ona u nekakvim hrvatskim firmama još uvijek nije velika tvrtka nego srednja, ali koliko je on rast naše tvrtke i poslovanja utjeca zapravo na našu lokalnu sredinu. Od činjenice da smo prije pandemije zapošljavali skoro 70 ljudi u jednoj vrlo turističkoj sredini kao što je Split, pa do našeg utjecaja na lokalni ekosustav, odnosno na mnoge male tvrtke koje su možda imale jednog ili dvoje, troje zaposlenih, a koje su, zahvaljujući toj suradnji s nama, za neki način zapravo isto rasle, zapošljavale međuvremenu dodatne djelatnike, plasirale iste ili neke nove proizvode na tržište ili više tržišta. I možete onda zamisliti kakav utjecaj jedna ozbiljna velika tvrtka sa stotinama ili možda 1000 zaposlenih može imati na nekakav lokalni ekosustav. Pa i znamo sami to iz nekih prijašnjih vremena ovdje u Splitu kakav utjecaj su takve tvrtke imale. Nažalost, činjenica je da se godinama nije ulagalo u prerađivačku industriju i da su tvrtke većinom prepuštene samima sebi i da je gotovo sam naglasak stavljen na turizam. Pritom, da se odmah ogradim,
nemam apsolutno ništa protiv turizma i smatram da hrvatski turizam može još bolje i još više i da trebamo ići u nekakvom smjeru ekskluzivnog i premium turizma, međutim smatram da nam to nikako ne može biti glavna gospodarska grana i grana na koju oslanjamo budućnost naše zemlje. I podaci to i pokazuju. Ovdje sam izvukao jednu vrlo, vrlo bazičnu usporedbu Hrvatske i Slovenije kao dvije, prije svega, susjedne zemlje, zemlje relativno slične veličine broja stanovnika. Nažalost, naš broj stanovnika pada, pa očito da ćemo u nekom trenutku imati stanovnika kao i Slovenci, koje su nekad davno činile i zajedničku državu, ali su unazad 30 godina odabrale jedan potpuno drugačiji put, smjer kojim su se one razvijale. I kao što se vidi ovdje iz ovih brojeva, Slovenija je očito odabrala puno pametniji put nego što smo ga odabrali mi. Dakle, od BDP-a po stanovniku, od godišnje bruto plaće, od postotka zaposlenih u odnosu na ukupni broj radno sposobnog stanovništva, od godišnjeg rankinga na Ease of Doing Business listi, odnosno indeksu Svjetske banke. A ono što vidimo na kraju svega toga je, dakle, koliko je velik udio industrije, odnosno prerađivačke industrije u BDP-u. I naravno, možemo sad mi reći da je statistika zanimljiva jer se može na različite načine prikazati i svaki može interpretirati kako želi, ali činjenica da velik uspjeh Slovenije leži upravo u industriji, odnosno prerađivačkoj industriji. Tu ima također jedan graf Svjetske banke koji pokazuje kako se kretao udio industrije BDP od 1995. godine do danas za naše dvije zemlje i tu je prosjek Europske unije. Dakle, iako smo tih 95. odnosno 90. godine imali a gotovo pa sličnu startnu poziciju, moramo sebi priznati da smo na neki način zapravo razorili svoju industriju. Iz godine u godinu imamo sve slabije rezultate što podaci pokazuju. Ima ih očito i Europska unija, međutim to je očigledna krivica europske birokracije, miješanja i gdje treba i gdje ne treba. Tvrtki koje godinama napuštaju Europsku uniju, sele svoje poslovanje, što u SAD, što u azijske zemlje, neke druge lokacije, gdje se puno manje priča, ne znam, o GDPR-u i nekim drugim stvarima, što ponovno nije loše, ali treba imati sve nekako svoju mjeru, do neke granice je to razumno. Tako da, to su nekakvi podaci, ako gledamo između nas i Slovenaca, kad bi gledali samo, recimo, naše nekakve pokazatelje, pokazatelje industrije u Republici Hrvatskoj, nažalost, podaci pokazuju da samo 15% naših tvrtki stvarno izvozi. Srećom, evo, mi smo jedna od takvih tvrtki, naši prihodi čine otprilike 90%, dolaze 90% iz izvoza, izvozimo u 61 zemlju svijeta. I tih 15% tvrtki koje izvozi zapravo zapošljava gotovo 51% svih zaposlenih u svim tvrtkama u Hrvatskoj. Investira oko 62%, ostvaruje oko 66% ukupnih prihoda od prodaje u Hrvatskoj i čak 73% sredstava ulažu od ukupnih sredstava koje se u Hrvatskoj ulažu u research and development, dakle, odnosno istraživanje i razvoj. Dakle, činjenica je da izvozne tvrtke danas u Hrvatskoj imaju puno bolje rezultate u odnosu na neke tvrtke koje su usmjerene samo na domaće tržište, da su u nekakvim prosjecima i produktivniji i profitabilniji, da isplaćuju veće plaće, što ponovno znam na primjeru nas. Dakle, kad vidim kako su naše plaće čak i u proizvodnom pogonu, to je vrlo, vrlo iznad hrvatskog prosjeka i imaju naravno i nešto niže troškove rada. Nažalost, bih rekao da je kod nas i dalje zastupljeno to nekako vrlo čudno mišljenje da industrija znači male plaće, da znači iskorištavanje radnika, da znači radnici koji stoje po cijeli dan na nekoj liniji, ne smiju na WC, a stvarnost je potpuno drugačija. Dakle, industrija je danas jako napredovala, u današnje vrijeme se priča o industriji 4.0, 5.0, 5G-u, toliko su se stvari digitalizirale da današnja ta industrija zahtjeva većinom, ako ne i gotovo uvijek, fakultetski obrazovane djelatnike kako bi uopće funkcionirala. Dakle, čak i mi u našem relativno malom proizvodnom pogonu imamo zaposlenih ljudi koji imaju više godina školovanja nego ja sam kao direktor te firme. Tako da, očigledno je da su se stvari tu promijenile i da jednostavno moramo, što sam rekao i na početku, promijeniti taj jedan mindset. Nacionalni fokus na tu nekakvu pametnu ili prerađivačku industriju kao ključnu djelatnost Hrvatske, po meni, ni na koji način ne bi trebao oštetiti naš turizam, možemo jedino i pomoći. Recimo, ne znam, evo, godinama već pričamo o tom kongresnom turizmu i kako želimo osigurati da imamo turizam kroz cijelu godinu, a nikako da u tim zimskim razdobljima osiguramo
dolazak broja gostiju, pa bi se to moglo recimo kroz taj kongresni turizam, kada bismo na nekakvim mikrolokacijama zbilja bili specijalizirani za nešto. Dakle, možemo na svjetskim razmjerima pronaći vrlo specijalne sajmove koji u 2 ili 3 dana privuku desetke, pa čak i stotine tisuća ljudi. Međutim, jednostavno to su lokacije koje su prepoznate po tome. Dakle, ne možemo očekivati da će se u Hrvatskoj, ne znam, u Šibeniku ili Poreču ili negdje organizirati IT konferencija sa 30 tisuća ljudi kad ta mikrolokacija jednostavno nije ni po čemu prepoznata u tom IT-u. Kao što je, ne znam, na primjer, jedan Las Vegas za CES, ili evo primjer zašto Smart City, zašto Barcelona ima taj Smart City sa otprilike 35.000 posjetitelja godišnje, zato što Barcelona stvarno živi taj Smart City i nosi epitet najpametnijeg europskog grada, već 30 godina aktivno ulažu u implementaciju nekakvih novih tehnologija. Oni su među prvim gradovima u Europi koji su uveli i LED rasvjetu koja se prilagođava vremenskim uvjetima, i pametne spremnike otpada, i aplikacije za prikaz slobodnih park mjesta, i zbog takvih stvari oni mogu također poboljšati svoj turizam u tim nekakvim razdobljima izvan sezone. Tako da vidljiva je ta važnost prerađivačke industrije i da ona mnogo šira ima puno veći impakt nego što je to samo izvoz ili zapošljavanje djelatnika. Tako da koliko god možda to na neki način i čudno zvučalo, to je nešto što sam i sinoć komentirao, mi moramo biti svjesni da turizam jednim dijelom, nažalost, potiče i iseljavanje, jer mladi ljudi se možda danas toliko i ne žele baviti tim turizmom koji su pokrenuli njihovi roditelji, žele se baviti nečim drugim. U Hrvatskoj, nažalost, imate vrlo ograničen broj mogućnosti i prilika, i onda radi toga i ljudi dodatno budu motivirani da odu negdje vanka i traže prilike izvan Hrvatske. Tako da, ono što sam rekao ranije, da se razumijemo, smatram da stvarno turizam bitna grana Hrvatske i da se trebamo fokusirati na taj nekakav elitni i ekskluzivni turizam, najviše kvalitete, ali nikako to ne možemo prioritizirati kao ključnu granu gospodarstva ako mislimo imati uspješnu budućnost. Tako da, evo, nadam se da sam bio nekako unutar vremena i zbilja se Jesi. nadam da će krenuti bolje za prerađivačku industriju u Hrvatskoj i da će oni koji to trebaju prepoznati postati svjesni da bez te prerađivačke industrije stvarno nemamo na čemu temeljiti svoju budućnost. I to je to. Hvala. Puno hvala, Ivane. Bio si odličan i u tajmingu.